4. studenog 2022. godine našu gimnaziju posjetili su učenici i nastavnici iz gimnazije Svetozar Marković iz Subotice u okviru projekta međunarodne suradnje Učimo zajedno za budućnost kakvu želimo. Danas smo proveli obilasku grada i sudjelovanje na raznim radionicama koje su naši djelatnici priredili. Za početak poslušajte što je naša knjižničarka Sanja Galic imala za reći o projektu. Ovako, ministarstvo je raspisalo javni natječaj za projekt međunarodne suradnje osnovnih i srednjih škola sa školama u inozemstvu koje koje imaju pripadnike hrvatske nacionalne manjine. Međutim, ovaj puta su bili orijentirani na republike bivše Jugoslavije. Zašto je i Subotice gimnazija? Ta gimnazija ima razrede koje baš pohađaju učenici hrvatske nacionalne manjine. Zapravo u toj gimnaziji se održava nastava na srpskom jeziku, na mađarskom i na hrvatskom. A Hrvati su, nažalost, tamo pali u najveću manjinu. Samo 5% učenika te gimnazije su Hrvati. To su 4 razreda od 1. do 4. i imaju oko nekih 15 učenika, zapravo sve skupa je prošle godine bio 51 učenik. Od njih dolaze zapravo 16, jer dolaze i nastavnici u pratnji. S njima nikad nisam surađivala s nekom školom iz Republike Srbije, ali smo s tom školom pisali već 2 projekta koji nažalost nisu prošli, ali nisu bili ovog tipa, nego su bili projekti za opremanje škola. Jedan projekt nam je doduše na čekanju, kao na rezervnoj listi, i pronašli smo tu školu zapravo privatnim poznanstvima naše profesorice matematike, koja poznaje tamo profesoricu matematike koja će doći k nama ovaj puta u posjet, i to je bila prilika za ostvarenje suradnje. A koji je cilj projekta? Ovog projekta je zapravo upravo prvobitno suradnja s pripadnicima, učenicima hrvatske nacionalne manjine i jačanje njihovog položaja u Republici Srbiji. Drugi cilj je njegovanje ljudskog dostojanstva i ljudskih prava i kulturnih vrijednosti. Tako da ćemo mi imati neke radionice upravo o ljudskom dostojanstvu, ljudskim pravima, upoznat ćemo razgledom grada, kulturne vrijednosti našeg grada, kad budemo išli u Suboticu, i kulturne vrijednosti Subotice i normalno njihove običaje. I imate li što još u planu, tipa da radite na nekim drugim projektima? Pa imamo u planu ponovo, kada ona 2 projekta koje smo pisali su bile iz područja Ministarstva regionalnog razvoja i europskih integracija, i one svake godine raspisuju natječaje. Prvi puta je proljetos bilo sa Srbijom. Kada ponovo bude raspisan natječaj, ćemo ponovo prijaviti naše projekte, ali normalno u poboljšanom obliku, jer sad znamo gdje smo nešto propustili, nešto možda krivo napravili, i ponovo se prijaviti na te natječaje, pa možda nešto dobijemo. Nakon naše knjižničarke, nekoliko pitanja o gimnaziji Svetozar Marković, projektu i o njenim dojmovima o posjetu našoj školi postavili smo i nastavnici iz Subotice Jeleni Pijuković. Kako ste reagirali kada su vam predložili sudjelovanje u ovom projektu i zašto ste uopće pristali? Pa kao prvo bili smo jako iznenađeni, a s druge strane i radosni zato što nas je treća gimnazija iz Osijeka odabrala za školu partnera, da možemo aplicirati na projekat koji je raspisalo Ministarstvo obrazovanja, i naravno, bili smo sretni i čekali smo da vidimo kako ćemo to realizirati, na koji način, imamo li ih mogućnosti, kako će se to prihvatiti u okolini kod nas, počevši od škole, odnosno ravnatelja, učenika, roditelja, profesora i tako dalje. Jeste li ikada sudjelovali na sličnim projektima? Pa do sada nismo imali prilike da sudjelujemo, tako da nam je ovo prvi projekat.
želimo puno toga naučiti sada, da vidimo kako se ovdje u Osijeku to je realiziralo, pa ćemo i mi pokušati onda to uzvratiti isto kada budemo u Subotici i naravno ako budemo pozvani, opet ćemo aplicirati za neke projekte. I nadate li se daljnjoj suradnji s našom školom? Pa ja se nadam, počevši od današnjeg dana kako je to sve lijepo krenulo i cijeli dan kako je bilo predivno druženje i upoznavanje i vidim da su učenici jako zadovoljni i već pitaju kada ćemo se ponovo sresti, kada će učenici doći kod nas u Subotici. Ja se nadam da ćemo surađivati i da će nas vaša škola pozvati da apliciramo na neke nove projekte. Možete li nam sad reći nešto o vašoj školi, posebno možda o tom razredu hrvatske nacionalne manjine? U gimnaziji imamo nastavu na 3 nastavna jezika, na srpskom, mađarskom i na hrvatskom jeziku. Imamo opći smjer, to je nastava na hrvatskom jeziku, imamo prvi, drugi, treći i četvrti razred i učenici su aktivno uključeni u život škole, a ono što je najbitnije da imamo cjelovitu nastavu na hrvatskom jeziku. Ono što je bitno da znamo da program se radi po pravnom programu Republike Srbije, ali se kompletno nastava je na hrvatskom jeziku. Pa kako vam se sviđa Osijek cijeli današnji dan, kako vam se sviđaju radionice i sve aktivnosti? Ono što mogu primijetiti da se Osijek jako razvija, ja sam i bila i ranih godina, ali nekako može se primijetiti da se baš ulaže u grad, i pogotovo ovdje Tvrđe, meni je ovdje bilo prekrasno današnji dan i vidi se da će kad se završe svi ti radovi, grad još lepše izgledati, da će Tvrđe postati zbilja jedna turistička atrakcija. Ono što je jako lijepo da imate puno srednjih škola i sad gimnazije koje se ovdje nalaze u starom dijelu grada Osijeka. Bio je jedan prekrasan dan za sve nas. Vi kao domaćini ste se maksimalno potrudili da se svi dobro i ugodno osjećamo i to se vidjelo od jutros, od prvog našeg dolaska i evo sad do ovih večernjih sati. Možemo reći da je bio jedan danas prekrasan dan. I evo za kraj, što nas očekuje u Subotici kada vas budemo posjetili, ako ste već raspravljali o tome, ako imate neke planove? Pa nešto je već napisano u projektu, ali su nam još neke ideje, onako, danas smo cijeli dan i mi isto međusobno pričali, kad vi dođete od nas, što i kako ćemo organizirati. Kada dođete, naravno mi ćemo isto povijeti računa da upoznate našu školu, gimnaziju, a da upoznate svakako grad, kulturu i tradiciju, posjeta kulturnim znamenitostima i naravno volio bih vas odvesti i do Palića, da vidite i Palić i napravit ćemo sigurno neko iznenađenje za vas. Za kraj poslušajte domove učenika projekta, kako učenika naše škole, tako i gostiju učenika gimnazije Subotice. Pa mislim da je ovaj projekt odlična prilika za stvaranje prvo novih prijateljstava, nekih novih iskustava, a i u svemu ostalom zapravo nekom učenju drugih nekakvih kultura, drugih jezika, a i zapravo mislim da je ovo dosta važno za nekakav naš razvitak, kako bi mi shvatili kako drugi umovi istih naših godina, koji su zapravo toliko slični, ali opet toliko različiti, razmišljaju da možemo nešto novo naučiti od njih, ali da oni isto mogu naučiti od nama. Pa mislim da je ovaj projekt dobra prilika da upoznamo i druge učenike iz drugih škola i da se nekako zajedno pomoću ovog projekta upoznamo i da vidimo kako to izgleda u drugim školama, ne samo u našoj, da obiđemo malo neke povijesne dijelove gradova i saznamo nešto više o njima. Zašto ste se odlučili uključiti u ovaj projekt? Pa prvo mislim da je ovo nekako odlično novo iskustvo, a je nekakav novi izazov. Kako stvoriti u ovim godinama kada je evo sve ovako tako nekako tobože crno, kako stvoriti nova nekak sretna prijateljstva. A i zapravo mislim da ću puno naučiti i stvoriti nova prijateljstva jer jednog dana ko zna možda budemo sreli negdje na ulici, možda budemo otišli ponovo jedni kod drugih možda u kuću na kavu, na neko druženje. Tako da zapravo to me sve privuka, ta neka domina i to nešto što ne poznajemo, da istražimo to nešto novo. Ja sam izabrala ovaj projekt da učestvujem u njemu zato što kada sam čula da je riječ o Subotici i pošto tamo imam i rodbine također, a i bila sam mnogo puta tamo, htjela sam bolje da upoznam taj grad, bolje da upoznam ljude tamo i možda nekad kad se budemo sreli da porazgovaramo, saznam nešto novo i da upoznam neke nove osobe.
Pošto ste već nekoliko puta spomenuli da ste se priključili projektu kako biste stvorili nova prijateljstva, jeste li stvorili neka nova prijateljstva sa učenicima iz Subotice, možda čak i sa nekim učenicima iz naše škole? Pa evo, očekivanja su bila nekako dosta visoka, ali mogu reći da su čak i ona prelazila. Dakle, stvorio sam puno više novih, neko mogu reći, bratskih odnosa, puno više prijateljstava sa prvo naravno učenicima iz Subotice, ali i učenicima iz naše škole koje sam, dosta sam viđao u hodnicima i učionicama i sad mogu zaključiti da ću se viđati ponovo s njima i negdje čak i vani, a nadam se da ću se s učenicima iz Subotice, osim još u 5. mjesecu na proljeće, susreti s njima negdje na ulici. Ja sam upoznala mnogo osoba i iz naše škole, ali i iz Subotice. Drago mi je što je ovaj projekt bio tu da nas prijatelji i da upoznamo neke nove ljude. Svi su mi za sad bili super i smatram da je ovo bilo stvarno dobra prilika za upoznavanje. Svi učenici naše škole koje sam viđala nekad na hodnicima, upoznala sam ih i vidjela kako razmišljaju, odakle su, saznala nešto novo o njima i svi iz Subotice također imali smo mnogo tema za razgovor. Kako vam je se čini? Pa lepo je i lepa je atmosfera, lepo su nas prihvatili. Pa iskreno ti kažem, očekivala sam da će mi biti jako dosadno i da ću kao sedeti cijel dan u školi i da ću morati da pričam s nekim ko mi se ne sviđa. I da ću pričati samo o školi i o tome kako je kod nas, kako je kod vas, međutim, nije tako. A što biste izdvojili danas? Mene što da mi se dojmilo da niste očekivali da vam se svidjelo? To da ćete nas prihvatiti je tako dobro. Ja, na primjer, mislim da će biti ovako dobro organizacija. Nisam očekivati da će baš biti ovako neke interesantne radionice. Nisam da će biti što bi se rekla na neke tipične radionice. A svidjela sam te se radionica? Pa da, okej, zanimljivo je. Nije ono što bi se rekao školski, nego neki realno nešto što ima i veze s nama, nešto što je učeniki koji su možda živjeli pre. Ovo je nešto što je zanimljivo našoj generaciji, ne generaciji naših roditelja i starijima. Pa da, to je lijepo, drago mi da vam se svidjelo. A jeste ikad sudjelovali u sličnim projektima? Pa, ja sam u osnovno išla par puta, kao isto smo u posjete drugim školama i to smo baš išli u posjetu škole u Tavankutu i tu su bukvalno bila ono dečije igre, kao povuci konopac na drugu stranu i tako to. I to je bukvalno kao mi iz grada što smo došli, kao od nas troje što smo se poznavali i ostatak njih, kao uopšte se nismo slagali sa njima, nisu nas uopšte prihvatili, niko nije htio da priča s nama. Ali ima dosta Hrvata što se nacionalna manjina u Subotici? U suštini ima nas dosta, ali mnogo manje nego što nas je nekada bilo i mnogi se baš nešto ne izjašnjavaju kao Hrvati i stoga se ne mogu naći baš u hrvatskom modelu. Recimo, nas ima 14, a ja poznajem Hrvate koji idu u druge smjerove na srpskom jeziku, pohađaju nastavu. Njima je ili odgovara više prirodno-matematički ili retko društveni, ili prosto nisu htjeli pohađati nastavu na hrvatskom, tu je naravno taj jedan mali moment. Također moram naglasiti da dok tu gimnaziju uglavnom koju upisuju hrvatski smjer baš žele zbog hrvatskog da pohađaju, u mnogim drugim školama zbog smjera. Naročito je to problem u medicinskoj školi jer taj fizioterapeutski smjer je dosta popularan među svim skupinama, ne samo među Hrvatima, i stoga u tom odjelu ima, ne znam koliko ih ima, 30 učenika, ali to možda ima 2-3 Hrvata. Ali vam pomaže taj hrvatski smjer, tipa kad upisujete sad, rekli ste da mislite u Hrvatskoj studirati? Pa da, to je za neke od nas velika odskočna daska za bukvalno bolji život, zato što naša diploma se ne priznaje baš dobro. Hvala puno na intervju, bili ste odlični i evo ga, jedva čekam doći do vas da vidim šta vi imate za ponuditi za reći. Zahvaljujemo našoj knjižničarki Sanji Galic, nasljednici Jeleni Pijuković i svim učenicima na sudjelovanju u intervjuima.
Kao što ste čuli, projekt nije završio i mi se radujemo posjetu Subotici sljedeće godine, nakon kojeg, naravno, možete očekivati još jedan radijski prilog.